kao i svaki puta na kraju zasjedanja, želim bih kratko rekapitulirati kako vidim ovih proteklih nekoliko mjeseci, kako smo radili i dati određene ocjene, a naravno onda da mi postavljate pitanje ovo zanima. Ovo zasjedanje prošlo je naravno u ozračju COVID-19, potresa koji je prvo pogodio grad Zagreb i okolicu, a nakon toga Banovinu i susjedne županije. Tako da i način rada i teme koje su dominirale u radu Hrvatskog sabora bile su povezane sa ta dva zla, kako ih moram nazvati, koja su pogodila Hrvatsku. Međutim, Hrvatski sabor kao zakonodavno tijelo odradio je, po mojem mišljenju, dobru ulogu, kvalitetno donijuši potrebne zakone, na vrijeme ih je donio i s te strane mislim da možemo biti zadovoljni. Što se tiče ostalih tema, izdvojio bih raspravu o nacionalnom planu oporavka i otpornosti, isto tako raspravu i izglasavanje strategije razvoja Hrvatske do 2030. godine, dakle temeljni akti koji će izravno utjecati na život hrvatskih građana u idućem desetljeću. Tu bih posebno naglasio važnost 30 milijardi eura na koje Hrvatska može računati u idućih 10 godina i sada je iznimno bitno da sve svoje kapacitete stavimo u funkciju kako bismo i povukli najveći mogući iznos od tih 30 milijardi kuna. Bilo je još čitav niz zakona i odluka koje bitno utječu na poziciju Hrvatske, na život naših građana. Podsjetio bih da smo izglasali odluku o proglašenju gospodarskog pojasa u Jadranskom moru, dakle jedna tema koja se vukla čitav niz godina, no nakon razgovora i dogovora sa našim susjedima, Italijom i Slovenijom i odlukom Hrvatskog sabora, riješili smo i to pitanje. Glede rada Hrvatskog sabora, imali smo velik broj radnih dana, nismo prestajali radom i vrijeme sjećati se najvećeg intenziteta epidemije COVID-19, isto tako za vrijeme potresa mijenjali smo i lokacije, nismo bili samo u zgradi Hrvatskog sabora koja je bila oštećena. Pohvalio bih tu sve, ne samo predstavnike vladajuće većine, nego i oporbu koja je davala svoj konstruktivni doprinos, da su te teme bile raspravljane. Čini mi se da se kvaliteta rasprava unaprijedila u odnosu na prošli saziv. Mislim da se i kultura govora popravila u odnosu na prošli saziv. Naravno da uvijek ima i teških riječi, ponekad i žestokih rasprava, ali kad gledam u cjelini, mislim da ovaj saziv Hrvatskog sabora jest određeni korak naprijed u odnosu na ono što je bilo u prijašnjem sazivu Hrvatskog sabora. Evo, toliko za uvod. Što možemo očekivati od jesenskog zasjedanja i postoji li mogućnost izvanrednih sjednica, pogotovo kada govorimo o temi izbora predsjednika Vrhovnog suda? Što se tiče jesenskog zasjedanja, povezao bih to možda sa onim glavnim temama i prioritetima koje Republika Hrvatska ima u idućih 3-4 godine. Dakle, imamo neke velike ciljeve. Prvi na redu je povezivanje hrvatskog tla i ostvarivanje potpune povezanosti Hrvatske države. Dakle, Pelješki most trebao bi biti spojen 28. ovog mjeseca. Dakle, jedno veliko postignuće i jedna velika želja koju smo dugo godina čekali. U punoj funkciji most bi bio najvjerojatnije negdje oko ljeta 2022. godine. Naša velika želja i cilj je isto tako vrlo blizu ostvarenju da postanemo dio Schengena u 2022. godini, u 2023. godini dio eurozone i sve bi završilo 2024. nabavom vojnih aviona Rafala. Dakle, zaokružili bi sigurnost i na vanjskim granicama i na hrvatskom nebu, pojačali bi dakle kao vojna sila, što je iznimno važno u okolnostima i vremenu u kojem živimo. Što se tiče ulaska u euro, paralelno sa velikim izdašnim europskim fondovima i sredstvima, to bi trebalo osigurati monetarnu i financijsku stabilnost Republike Hrvatske i gospodarski rast.
i iznimno smo ohrabreni podacima koje smo čuli od KNB-a da prognoziraju rast BDP-a u ovoj godini sa 5,9, digli su procjenu 6,8. Posebno će biti zanimljivo vidjeti rezultate za drugi kvartal ove godine, jer su najave isto tako vrlo optimistične i brojke su zaista iznenađujuće visoke. Dakle, Hrvatski sabor bit će posvećen tim ciljevima, naravno posvećen i temama povezanim s reformom zdravstvenog sustava, pravosudnog sustava, hrvatske administracije, to su one teme koje nas uvijek okupiraju, moramo u tim dijelovima ostvariti određene pomake, ići prema naprijed, da bude bolje, tako da će biti sigurno dosta posla. Što se tiče izvanredne sjednice, u ovome trenutku ne mogu procijeniti da li će se ona možda dogoditi. DSV je raspisao javni poziv za predsjednika, odnosno predsjednicu Vrhovnog suda, ako se ne varam 6. ili 7. ovog mjeseca. Znači, poziv traje 30 dana do 7. kolovoza. Nakon toga DSV pristigle kandidature šalje ured predsjednika, a onda ured predsjednika traži od odbora za pravosuđe Hrvatskog sabora i opće sjednice Vrhovnog suda njihovo mišljenje o kandidatima. Kad oni obave svoj posao, vraćaju to onda predsjedniku Republike koji odabire jednog kandidata ili kandidatke i šalje Hrvatski sabor. Nekako mi se čini da teško možemo očekivati da taj proces bude gotov prije kraja 8. mjeseca ili početka 9. mjeseca. Da li će biti potrebe onda u toj fazi za izvanrednu sjednicu ili ne, još nije rano za prognozirati. Gospodine Jandrokoviću, budući da premijer kaže kako se raspravlja